za predsjednika SDP-a Hrvatske gospodin Dragan Kovačević dobio je 164 glasa ili 9,31%. Davorko Vidović 208 glasova ili 11,81%. I Zoran Milanović 1389 srce koje kuca za te, ruku da te prati, majku da te shvati, znat ćeš sve što treba znati. Znači 1389 glasova ili 78,88%. Tako je odlučilo gotovo 2000 delegata Socijaldemokratske partije na izbornoj konvenciji u Zagrebu. Izabrali su drugi puta u godinu dana svog lidera, koji će ih ovaj put voditi u predstojeće lokalne, ali i predsjedničke izbore. No, osim izbornih rezultata, uzbuđenje na konvenciji izazvala je i potpora socijaldemokratima predsjednika Hrvatske stranke prava, do jučerašnjeg ideološkog neprijatelja, kao i nekih HDZ-ovih koalicijskih partnera. Želim naglasiti da sam i u prošlosti dobivao pozive na vaše konvencije, ali nisam dolazio. Vi ste bili prvi došli, pokazali veću hrabrost i zato vam neizmjerno hvala. Vjerujem da pripadam stranci, Samostalnoj demokratskoj srpskoj stranci, koja i sama sebe vidi kao dio lijevoga političkog spektra u Hrvatskoj. Poznata SDP-ova lica nekoliko su puta javno ukazivala na porast članova, i to gotovo njih 10.000 od parlamentarnih izbora. No manje glasno se govorilo o sukobu mladih i starih socijaldemokrata. Ja sam prestar da bi se ponovo učlanjivao u SDP, a premlad sam da bi bio stara snaga. I kud sad ja s vama zajedno, jer svi smo mi snaga i svi smo mi SDP. Osim predsjednika na izbornoj konvenciji u Zagrebu, SDP je izabrao i 2 potpredsjednika, a birali su se i članovi predsjedništva, glavnog odbora, odnosno nadzornog odbora.